Svijeće u svakom prostoru stvaraju posebno ozračje, a uz dodatak mirisa potiču i dobro raspoloženje. Mirisne svijeće su idealne za opuštanje, a Mateja je uz pomoć obitelji stvorila savršene kombinacije mirisa kakve je od uvijek željela. Od početka do kraja, do završnog proizvoda, naljepnice, sve radimo sami, ručno, bez strojeva. Ovo je veganski proizvod, svijeće su od čistog sojinog voska. Jedinstvene su po tom što sami radimo kombinacije mirisa. Sve je više i onih koji u izboru svijeća žele više od samog proizvoda, te posežu za eco-friendly unikatnim svijećama, ali i mirisnim voskom od soje. Wax melt se koristi u posudicama za topljeni vosak, to jest mi ga koristimo umjesto eteričnih ulja, to su lampe koje se koriste za eterična ulja. Mi u to stavljamo gore kockicu dvije, ovisi koliko voli intenzivan miris, mi ih koristimo u tim lampama. Zatim smo gledali da bude, znači, da bude mirisno, da budu kupci zadovoljni, a da bude cijena pristupačna. I još uvijek na tome radimo, cijene luduju kako luduju danas, mi ne odustajemo od naših cijena, da to mora biti svakome pristupačno, jer mi želimo da svi ljudi uživaju onome u čemu mi uživamo. Mali obiteljski obrt ponosi se ručnom izradom visoko kvalitetnih sojinih svijeća. Pakiranja su eco-friendly, što bi značilo da su nam svijeće u staklenkama, a wax meltovi su u pakiranju od kartona. Od ručne proizvodnje do topljenja voska te spajanja mirisa, do označavanja i pakiranja gotovog proizvoda, svaki korak u procesu izrade odrađuje se s iznimnom pažnjom. Počelo je tako što je supruga po internetu nešto tražila i naišla na gravirane svijeće prvo. Pa je to malo više zanimalo, pa smo to istraživali. Onda je ona tražila, naručila je vosak, pokušala to na plinskom peći, u loncima, konzervama, to je se svidilo. Zatim smo kupili pravi topionik sa 8 posuda, onda je to krenulo malo jače, onda prigrađivanje prijateljima, rodbini za poklone, evo tako. Cilj nam je povećati proizvodnju, ali naša načela su da se ne odmičemo od tog da je sve ručno rađeno i da je sve ekološki. Naši kupci nisu samo naši kupci, nego su i dio naše obitelji. Posvećenost detaljima ključna je u pružanju jedinstvenog i visoko kvalitetnog proizvoda. Mateja trenutno proizvode plasira putem vlastitog web shopa, a dugoročni plan su suvenirnice, poklon galerije, sajmovi te saloni vjenčanica.